Poštovani gledatelji, dobra vam večer i dobro mi došli u emisiju Carpe Diem. Danas ćemo kao i obično razgovarati o politici, stoga je moj današnji gost dogradonačelnik grada Šibenika, gospodin Paško Rakić. Dobro vam večer Paško i dobro mi došli u emisiju. Dobro večer, pozdrav vama i gledateljima televizije Šibenik, hvala na pozivu. Biće i prilike još jednom. Molim vas, recite mi, dokle će trajati ovi radovi na Poljani i jeste li zadovoljni samim projektom Poljane? Pa evo, što se tiče Poljane, pitanje je sada već i dana kad ćemo dobiti uporabnu dozvolu jer je tehnički pregled u tijeku i čvrsto se nadam do kraja mjeseca lipnja da ćemo i imati službeno otvorenje i gdje ćemo onda napokon nakon dugo vremena Poljanu vratiti građanima, gradu Šibeniku i svim našim dragim gostima. Na to mislim naravno i na trojetažnu podzemnu garažu, ali i parter gore trg Poljana koji će nakon dugo, dugo godina napokon postati pješačka zona, zona šetališta, nekakvi društveni aktivnosti i organizacija i gdje neće više biti automobila, gdje neće više biti parkinga, gdje neće više biti onečišćenja i gdje ćemo se svi skupa moći opustiti, družiti ili sudjelovati u nekakvim organizacijama, prvenstveno naravno društvenog tipa. A recite mi koje su to društvene aktivnosti koje imate možda u planu sad već kad se to završi? Znači prvenstveno imamo u planu organizaciju proslave otvaranja Poljane gdje želimo napraviti jedan program obilježavanja gdje ćemo ugostiti naravno i visoke uzvanike s nacionalne razine, a i dati priliku domaćim šibenskim umjetnicima koji će pokazati ono što znaju svojim sugrađanima i svim gostima i da na takav način obilježimo, pa mogu reći, taj povijesni događaj gdje napokon dobivamo novu Poljanu, novi trg i vraćamo je našim građanima. A svečano zatvaranje Međunarodnog dječjeg festivala bit će 4. srpnja, je li tako? Stavit ćete znači na trg gdje je crkva Svete Barbare dječaka s kišobranom. Jesam li u pravu? Točno, plan ravnatelja kazališta i njegovog tima unutar Međunarodnog dječjeg festivala je da se na takav način obilježi jubilarni 60. Međunarodni dječji festival u Šibeniku i sve je krenula ta ideja naravno od samog ravnatelja i ekipe iz kazališta. Dogovorili su se i našli su rješenje sa akademskim umjetnikom gospodinom Kažimirom Hrasteom i došlo je do realizacije, tako da je planirano do zatvaranja festivala do 4. srpnja da se postavi taj spomenik dječaka. Što simbolizira dječak s kišobranom? Možete li nam onako ukratko objasniti? Mislim da bi tu više detaljnije mogao reći sam umjetnik naravno o svom dijelu, ali ja ga tumačim, kao gledam, percipiram kao jedan simbol povezanosti dječaka, MDF-a, Šibenike grad djece i mislim da je najbolja lokacija i najbolja poruka tamo da se postavi gdje je planirano na onaj trgić pokraj crkve Svete Barbare, a taman na ulaz na ljetnu pozornicu. Pa ja ga tumačim tako da je to dječak koji drži kišobran i čeka svoju prijateljicu, seku, djevojčicu neku koju će zakloniti i zaštititi. Dobro. A recite mi, ova oporba, jesu li se žalili u gradskom vijeću na tog dječaka s kišobranom ili ipak nisu? Pa mislim da je tu bilo... Jesu li bili zadovoljni tom skulpturom, ja bih rekla? Pa dobro, mislim, dozvoljavamo naravno da svak tumači na način koji misli da je ispravno. Nije bilo nekakvih velikih disonantnih tonova. Prvenstveno bilo nekakve procedure kako se došlo do tog rješenja, ali naravno tu je i ravnatelj kazališta bio nazočan i odgovarao na sva njihova pitanja i mislim da smo sada svi jedinstveni da i 60. Jubilarni Međunarodni dječji festival to zaslužuje, ali da općenito i sam naš grad Šibenik zaslužuje takvu jednu skulpturu. Na koji način grad Šibenik ulaže u demografiju i obrazovanje? Pa evo, što se tiče demografije, prošle godine smo napravili jedan financijski iskorak na način da smo za prvorođeno dijete podigli sredstva na 1500 kuna, za drugorođeno na 2000 kuna, a za treće i svako sljedeće rođeno dijete 21.000 kuna, s tim da se to kroz 7 godina isplaćuje po 3.000 kuna. Isto tako, trudimo se svake godine naravno investirati i u predškolske naše objekte, ustanove dječjih vrtića. Tako smo sada završili energetsku obnovu dječjih vrtića Šibenski Tići, bivša vojna policija ispod tvrđave Barone i dječji vrtić Građa. Pri kraju je i energetska obnova dječjeg vrtića na Vidicima, a u tijeku je i natječaj za odabir izvođača radova novog, potpuno novog objekta dječjeg vrtića Ljubica u Crnici. Evo, nakon 42 godine što smo imali privremeno rješenje montažnog objekta, napokon ćemo dobiti jedan suvremeni objekt koji je sukladno svim pedagoškim standardima bit će napravljen, jer ćemo tamo imati i stručnu razvojnu službu i centralnu kuhinju i više grupa, ali djece će moći stati.
ako se ne varam, trostruko više nego što su sada kapaciteti, a dugoročno nam je u planu napraviti i potpuno novi objekt u istočnom dijelu grada, to jest na mikrolokaciji, naši sugrađani će znati, na Mažuricama. A dobro je, što je zapravo sa osnovnim školama? Riješili ste energetsku obnovu osnovne škole Jurija Šižgorića. Imate li još neku školu možda u planu? Točno, napravljena je dokumentacija. Prvenstveno nam je sada glavni prioritet osnovna škola Petra Krešimira IV. Naš u Bičevcu, gdje znamo da imamo problem i sa sportskom dvoranom i prokišnjavanjem, ali spremna je sva dokumentacija i očekujemo tijekom ove godine pozitivne odgovore. Isto tako smo planirali i izradili dokumentaciju za obnovu i osnovne škole, područne škole u Dubravi, da, područne škole u Ražinama. Isto tako želimo riješiti jedan dugogodišnji problem kao što je područna škola osnovne škole Fausta Vrančića u Raslini, tako da nam je cilj da pokušamo kontinuirano svake godine barem jedan školski objekt kompletno obnoviti i tako u narednom periodu završiti kompletno energetske obnove svih naših osnovnih škola, jer se pokazalo i na osnovnoj školi Jure Šižgorića da se dobivaju ne samo velike financijske materijalne uštede, nego da se podiže standard i komod i učitelja, nastavnika, profesora i naših đaka. A što je sa sportskom dvoranom osnovne škole Brodarica? Znači, ove godine smo prije par mjeseci, evo prije ove krize uzrokovane COVID-om, potpisali sporazum sa gospodinom Vladom Vukeljom, našim tu domaćim projektantom koji će izraditi idejno rješenje i glavni izvedbeni projekt. Trenutno smo u razgovorima i komunikaciji sa Ministarstvom obrazovanja, jer bez njihove suglasnosti ne možemo dobiti, naravno, građevinsku dozvolu. Tako da ćemo, siguran sam, kroz pa do jeseni imati kompletnu dokumentaciju. Na taj način želimo ispraviti jednu dugogodišnju nepravdu prema učenicima, ali svim stanovnicima Brodarice, jer kad se radila škola, nažalost, prvenstveno zbog imovinsko-pravnih odnosa se ta dvorana nije napravila. Da, uvijek su ljudi u problemu kad imaju te imovinsko-pravne odnose. Točno, često se susrećemo s tim, problemima, pa evo i ovo što smo spominjali oko novog objekta dječjeg vrtića Ljubica u Crnci, barem se 7-8 godina rješavali su ti imovinsko-pravni odnosi, nažalost to je tako, ali evo, hvala Bogu, završilo se to do kraja, tako i na Brodarici. Mislim da smo svi vidimo da Brodarica se rapidno razvija i napreduje i da potrebe postoje. Znači, izgradnjom te nove školske dvorane ćemo dodatno još dobiti i nekoliko učionica, tako da ćemo zadovoljiti sve one standarde koje moraju imati u današnje vrijeme sva naša djeca s područja Brodarice, jer u tu školu idu i djeca iz Žaborića, dio i Grbaštice i Ražina Donjih, tako da jednostavno stvarno potreba postoji i ja se nadam da ćemo vrlo brzo doći do kompletne dokumentacije, a nakon toga idemo u borbu za ostvarivanje nekih sredstava ili ministarstva ili europskih fondova, ali svakako grad ima za cilj izgraditi novu školsku dvoranu na Brodarici. Koje još projekte imate u planu, osim škola i predškolskog odgoja? Imate li još neke projekte u planu koje ćete odraditi možda sljedeći mandat ako bude HDZ na vlasti? Pa dobro, mi smo puni projekata nekakvi, znači već se stvarno tu kontinuirano radi, radi se niz nekakvih projekata i komunalne infrastrukture, ali u ovoj sferi koju ja pokrivam društvenih djelatnosti, tako da se nadam da ćemo sada nakon završetka ove naše Poljane i nakon završetka uređenja ulice Kralja Zvonimira, ako se ne varam, možda već i sljedeći tjedan ide potpisivanje ugovora sa izvođačem radova na uređenju i modernizaciji čvora Rokići. Svi smo svjedoci da je to jedan jako veliki infrastrukturni, prometni i problem, ali ćemo na takav način i riješiti taj ulaz u grad, jer je to najbrži i najbliži izlaz na Jadransku magistralu, pogotovo što se nakon uređenja tog čvora će se moći iz grada skrenuti i lijevo i desno, što je jako važno i što će biti jako funkcionalno. Što je zapravo potrebno gradu samom. Tako je, točno. Tako da će se sigurno neki radovi već brzo početi raditi s obzirom na obim tog čvora. Neće se morati zaustavljati promet na magistrali, pogotovo na tijekom ljetne sezone, tako da paralelno se može i odvijati promet i raditi, izvoditi radovi. Isto tako, dugoročno planiramo i napokon riješiti ovaj problem prometni, a to je put gimnazije, probijanje tog koridora od Zavoda za javno zapošljavanje, od biroa, pa do ispod gimnazije, tako da je to jedan isto dugoročni projekt kojim želimo olakšati funkcioniranje i promet u gradu Šibeniku. Već se komuniciralo i da ćemo ići u smjeru premještanja vatrogasnog doma, znači s postojeće lokacije na drugu lokaciju koja će biti u kutu bivše vojarne Bribirski knezovi, točno iza Lidla uz
blizu onda trgovačkog centra. Da. I onda ćemo, nadam se, od postojećih kapaciteta vatrogasnog doma moći realizirati još jednu nekakvi oblik garaže ili da grad Šibenik bude nositelj ili nekako javno-privatno partnerstvo, ali cilj nam je sa tim prstenom garaža riješiti taj promet u mirovanju i na takav način olakšati život i stanarima stare gradske jezgre, svim našim sugrađanima, ali i sve većem broju gostiju koji dolaze u grad Šibenik. I naravno podupiramo i niz drugih privatnih nekakvih projekata koji su od posebnog značaja i koji su interes za grad Šibenik, jer na takav način naravno olakšavamo život i podižemo standard života svih naših sugrađana. Da. Dajte mi još kažite na koji način potičete poduzetništvo? Vidljivo je da naša razvojna industrijska zona ili Podi se razvija, da se grade novi objekti, da se stvaraju nova radna mjesta. Isto tako je raduje što će vrlo brzo doći do početka radova na izgradnji poveznice spoja sa autocestom. Čvor Podi će dobiti, znači industrijska zona Podi će dobiti svoj čvor za autocestu koji će puno onda olakšati funkcioniranje svih naših poduzetnika u toj zoni i privlačenje naravno novih. Isto tako redovito se i na mjesečnoj bazi prodaju neke čestice zainteresiranim poduzetnicima koji naravno to vrlo brzo dovode u realizaciju i samim time stvaraju nova radna mjesta. Sada smo ostvarili nova sredstva i sa Ministarstvom gospodarstva i sa Europskim fondovima gdje Kolika se širi. Znači to su vam, imate za uređenje okoliša recimo oko milijun i pol, pa to skače i do 5 milijuna za infrastrukturu, za izgradnju novih prometnica, za kanalizaciju, jer je činjenica da je među rijetkim industrijskim zonama u Hrvatskoj naša industrijska zona podispojena na kolektor, što dodatno olakšava naravno svim našim poduzetnicima. Evo i sad smo tijekom ove krize izašli u susret određenom broju naših obrtnika i poduzetnika u nizu tih odnosa koje imaju sa gradom Šibenikom. Nadam se da smo koliko toliko im pomogli i olakšali i evo, nadam se sad kad smo došli u ovu fazu tog novog normalnoga da se svi nekako dočekali na noge i da možemo nastaviti živjeti i raditi dalje normalno. Slažem se. Što radite po pitanju zapošljavanja mladih u samom gradu Šibeniku? A čujte, nije na nama naravno da zapošljavamo ljude, niti smijemo to raditi, ni to u našoj ingerenciji, ali moramo olakšati svim i poduzetnicima, ali i svim našim mlađim sugrađanima da što lakše dođu do kvalitetnog nekakvog rješenja. Da. Tako da jednostavno mogu se nadovezati na ovu prethodnu točku. Na nama je da stvaramo predispozicije, a mislim da je se u gradu Šibeniku itekako stvaraju, da olakšamo i rad i život svim našim sugrađanima, prvenstveno mlađim sugrađanima. I raduje, što osobno poznam, bodre veliki broj naših mladih sugrađana koji su se vratili sa studija, došli su u Šibenik živjeti jer su vidjeli da je kvaliteta života u Šibeniku puno veća nego onda možda kad su odlazili na studij ili da je puno veća nego u sredinama kojima su oni studirali. Koji su po vašem mišljenju prioriteti ulaganja u grad Šibenik? Pa mislim da smo mi plan taj utvrdili turizam, visoko školstvo i gospodarstvo. Da, ali vidjeli smo zapravo da u ovoj krizi dok je vladala korona, naravno nažalost i sad traje i dalje, da se ljudi zapravo moraju vratiti poljoprivredi. Hoće li grad Šibenik baviti se ikako poljoprivredom na neki način? Opet kao nije u ingerenciji grada Šibenika da se bavi poljoprivredom, nego jednostavno da potiče naše sugrađane na bavljanje poljoprivredom. Mislim da je u tijeku, to županija je duše, to vodi projekt navodnjavanja Šibenskog donjeg polja koji će onda olakšati i postojećim vlasnicima čestica u donjem polju da budu efikasniji, da budu djelotvorniji i da im se više isplati baviti poljoprivredom i nadam se da će onda doći možda do nekog okrupnjavanja tih čestica gdje će onda možda i neki privatni poduzetnik sa strane doći imati interes jer će imati vodu pa će na lakši i efikasniji i kvalitetniji način doći do roda, ploda nekoga i onda samim time doći do nekakve materijalne sigurnosti nazovimo je tako. A isto tako imamo već niz upita ljudi koji žele, ali je to pod ingerencijom i Ministarstva poljoprivrede i Hrvatskih šuma, sadnje trajnih nasada, prvenstveno znači voća kao što su smokve, trišnje, višnje i bademi, tako da radi se i na tom planu, ali kažem, to je jedan mali djelokrug je pod ingerencijom grada Šibenika, ali svakako smo mi tu partneri i želimo naravno da se to realizira. Dobro, kako ste zadovoljni reformom obrazovanja u Hrvatskoj? Reforma obrazovanja bi trebala biti jedan trajni proces i dobro je da je započela. Mislim da svi slažemo da smo jedinstveni da naše obrazovanje i osnovnoškolsko i srednjoškolsko
vapi za reformama. Reforme nisu samo investicije u tehničku opremu, koju apsolutno svi skupa podržavamo, da, nego investicija je u ljude, prvenstveno naše učitelje, i jednostavno to je, kažem, proces koji mora trajati i nadam se da će to rezultirati nekakvim uspjehom. Naravno, to je jedna tema koja se nekako, oko koje se lome koplja u našem društvu, ali mislim da trebamo još sačekati neko vrijeme da će doći nekakvi pravi, vidljivi, opipljivi rezultati. A mislite li da su ove video snimke, kako bih ja nazvala, ili video prijenosi djeci preko kompjutera, znači djeca rade, mislite li da je to dobro za djecu ili ipak ne? Pa ne mislim da je dobro, ono je, taj model školovanja je dobro poslužio sada. Tako je, dobro je poslužio sada u ovom procesu korone, da, prevladavanja korona krize, ali mislim da je djeci mjesto u razredu, u školi, sa svojim vršnjacima, sa svojom učiteljicom, i da će ona na takav način najbolje na njih prenijeti znanje, da se djeca na najbolje se socijalizirati i društveno aktivirati kad su sa svojim vršnjacima u svojim razredima. Ponavljam, ovo je dobro ispalo, dobro je prošlo sve skupa, ali djeci je mjesto u školi. Gospodine Paško, kako komentirate da će nositelji lista HDZ-a biti većinom muškarci, odnosno 10 muškaraca i jedna žena? Nije za pohvalit se odmah, da budem iskren i otvoren, iako Hrvatska demokratska zajednica nema problem s tim, jer imamo činjenicu da smo u Šibeniku jedini za sada imali ženu za gradonačelnika, gradonačelnicu gospođu Klarić, imali smo jedinu premijerku, imali smo jedinu predsjednicu, da, i to je sve dolazilo iz redova Hrvatske demokratske zajednice. Činjenica je, budemo iskreni, da je još vučemo nekakve repove iz prošlosti gdje je politika kao bilo za muškarce, grubo rečeno, ali vidljivo je da se tu ipak okolnosti mijenjaju i nadam se da će se to sve skupa ispraviti u budućem vremenu. I ovo nije kritika, naravno, ni samo Hrvatskoj demokratskoj zajednici, nego i svim strankama, jer vidljivo je da i kod njih nije baš ta rodna zastupljenost na nekakvom visokom nivou, ali kažem, to je proces koji traje i jednostavno svi skupa moramo težiti da se to uravnoteži, i mislim da HDZ stvarno nema s tim nikakvih problema i nadam se da ćemo mi to dokazati i na, recimo, sljedećim lokalnim izborima. Ali recimo kod nas primjer, u gradskoj upravi imate da su velika većina pročelnika, to jest naše kolegice pročelnice dame, tako da jednostavno ćemo to dokazati i slaganjem liste i za sljedeće lokalne izbore. A kako biste vi potaknuli žene da se bave politikom? Pogotovo mlade žene. Dobro, teško je sada nekoga preusmjeravati ili siliti, ali jednostavno... Jer ljude zapravo politika uopće ni ne zanima, koliko ja znam razgovarati s njima. To je njima samo nekakvo opterećenje, rekli bi. Pa mislim da je došlo do nekog zatrovanja. Želi se na silu negativno percipirati sve ljude koji se bave politikom, i naravno da određeni broj ljudi koji žele se bave politikom bježe od toga svega. Ali mislim da mi svi koji smo tu javno prisutni, koji obnašamo nekakve javne dužnosti, prvenstveno svojim načinom komunikacije, svojim radom, moramo dokazati da postoje ljudi koji su normalni, koji žele raditi za opći interes, i na takav način privlačiti onda nove mlade ljude željne rada za opće dobro, pa bili oni muškarci ili žene. Da. Što grad radi po pitanju nacionalnih manjina? Na kojim način pomaže? Mi redovito komuniciramo sa nizom udruga nacionalnih manjina na području grada Šibenika. Redovito financiramo neke njihove projekte, tako da smo jednostavno stvarno uvijek otvoreni za sve njihove prijedloge. Imamo čak i tu suradnju. Na brojiću samo jednu, recimo, makedonsku tangentu s kojima jako dobro surađujemo, koje je stvarno ovog puta pozdravljaju, jer su jako društveno aktivni. Bilo je tu i razmjene iskustava i posjeta i u Skoplje i Makedoniji. Oni su dolazili ovdje, i njihovi veleposlanici i njihovi nekakvi javni ovako službenici, i redovito komuniciramo, surađujemo. Potpora smo im stvarno na svim mogućim projektima, tako da tu mislim da je suradnja na visokom nivou. Dobro, na koji način i za koje projekte ste privukli novac iz europskih fondova, osim za vrtiće i neke škole? Pa dobro, Šibenik je i pionir, ali može se reći i nekakav prvak u privlačenju sredstava Europske unije, koje smo dobili i preko direktno grada Šibenika ili preko naših nekakvih institucija, ustanova i poduzeća, pa se to može nabrojiti i ovaj projekt oko izgradnje podzemne garaže i trga na Poljani. Možemo komunicirati i ovu aglomeraciju, izradnju ove
i vodovodne i kanalizacijske mreže, niz tih energetskih obnova javnih zgrada i naših dječjih vrtića i osnovnih škola i niz nekakvih projekata preko Europskog socijalnog fonda gdje su i naši sportski klubovi i neke naše civilne udruge u partnerstvu sa gradom Šibenikom ostvarili znatna sredstva i mislim da su to jako, jako kvalitetni projekti i pozitivni projekti. Evo, baš smo jučer imali završnu jednu konferenciju gdje se jedan određeni broj dugotrajno nezaposlenih ljudi educirao za nekakva zanimanja i na takav način će se lakše snaći na tržištu rada i doći koja do kvalitetna. Koja su to bila zanimanja? Uglavnom su to sada ovako vezano za informatiku, web dizajneri ili ljudi koji su se educirali na koji način će se aplicirati na europske projekte, na europske fondove i na takav način sami onda voditi projekte. Dobro, gospodine Paško, ima li morala u politici ili se sve svodi na sinekure i uhljebljivanje? Mislim da ima morala, ima tu krasnih, normalnih, poštenih, časnih ljudi koji žele raditi. Naravno da uslijed svih ovih negativnosti koje se događaju u javnom životu ne mogu doći do izražaja i jednostavno treba pokušati dati prostora svim tim ljudima, jer opet ponavljam, postoje ljudi koji žele raditi za opće dobro, postoje ljudi koji su časni i pošteni i treba im maksimalno dati potporu. I mi koji smo u javnom sektoru i naravno mediji i svi naši sugrađani trebamo dati priliku jer normalnih ljudi ima. Gospodine Paško, što mislite o radu gospodina Ive Glavaša kao jednog nezavisnog vijećnika u gradskom vijeću? Imam duboko poštovanje prema svim akterima na političkoj sceni, prvenstveno u našem gradskom vijeću. Mislim da su to stvarno sve elokventni ljudi koji žele dobro ovom gradu, pa tako i sa gospodinom Glavašom stvarno imam jako dobar odnos i mislim da svi mi skupa želimo raditi za naš grad, za opće dobro i to se dokazuje na sjednicama gradskog vijeća. Naravno da i gospodin Glavaš kao oporbeni vijećnik želi postavljati nekakva možda škakljiva pitanja, pa tu možda dođe do nekakvih trzavica, ali mislim da je to sve u okvirima umjerenog, pristojnog i dostojanstvenog, tako da o svima stvarno imam jedan pozitivan stav. Nisam od onih koji će sada bilo išta negativno reći, želim iz ljudi izvući ono najbolje i o ljudima stvarno misliti sve najbolje, dok me se ne uvjeri u suprotno, a za sada je stvarno sve najbolje. Slični ste meni. Dobro, zašto gospodin Branimir Zmijanović je izašao iz HDZ-a? Dobro, mislim, to je pitanje za gospodina Zmijanovića. Pretpostavljam da je to u okviru sada svih ovih nekakvih situacija koje su oni imali i gospodin Zmijanović i supruga vezano i oko natječaja za ravnatelja Nacionalnog parka Krka i ovih nekakvih sada preslagivanja vezano za parlamentarne izbore, ali nemam tu nekakav njegov nekakav osobni stav, nismo komunicirali pa ne mogu vam sad ništa reći, to je baš ono pitanje za gospodina Zmijanovića. Dobro. Zašto mnogi političari ne znaju ispuniti imovinsku karticu? Je li to zato što stvarno ne znaju ili se prave da ne znaju? I znate li vi ispuniti imovinsku karticu? Barem jednom godišnje ispunim svoju imovinsku karticu i činjenica je da sam prije nekoliko mjeseci zatražio mišljenje od povjerenstva da me se uputi u ispunjavanje jednog dijela imovinske kartice, zato što je ona formulirana dosta u jednom dijelu nejasno, ali sam dobio smjernice, na takav način sam to ispunio, poslao, vratili su da je sve u redu. Opet kažem, kao i tijekom cijele ove emisije, postoje ljudi koji možda nemaju nekakve dobre i časne namjere, nismo svi isti naravno, ali mislim da stvarno jedna velika većina ljudi koji su ovdje u politici stvarno želi raditi za opće dobro, za svoj grad, za našu domovinu, a da ima ljudi koji žele malo skrenuti puta, nismo svi isti. Da, slažem se. Hvala vam puno gospodine Paško na ovom razgovoru. Hvala vam. Dragi moji gledatelji, bio je to dogradonačelnik grada Šibenika, gospodin Paško Rakić. Ostanite nam i dalje uz program televizije Šibenik i ja vas lijepo pozdravljam.